Inače zanimljivo je kako su sve ove nove vladine limuzine teški dizelaši, premda je premijer nedavno na klimatskom samitu baja o Hrvatskoj kao ekološki i energetski održivoj zemlji, o vlakovima na električne baterije, o dolini vodika, o snivanju nekog eko klimatskog instituta i naravno o e-mobilnosti električnim vozilima. A evo cijeli njegov kabinet zajedno s njim uporno kupuje automobile koji troše ekološki najgore i najskuplje moguće gorivo, dizel. Još je zabavnije kako se i zagrebački zeleni gradonačenik nekada pohvalio s nabavkom 40 novih autobusa koji također voze na dizel. Promet je, kao što znate, i sa tako jedan od velikih zagrađivača same kakvoće zraka. Posjeti se ovim zimskim mjesecima, uvijek grad Zagreb se muči sa levitičnim česticama, sa određenim plinovima nije baš jasno kako će dizel autobusi pomoći povećanju kvalitete zraka i smanjenju ovih lebdečkih čestica ali nije ni gradonačelniku tomaševiću lako mora on nešto brljati i prtljati jer je nabavka autobusa s kojima se sada evo hvali započela još u mandatu bivšeg gradonačelnika evo fotografije s potpisivanja ugovora i milana bandića i davora butkovića i žalac da njih nije bilo ne bi ni ovih dizelaša danas bilo Zapravo, ako ćemo iskreno, svi projekti koji se sada dovršavaju, s kojima se nova gradska vlast u Zagrebu hvali, od novih i obnovljenih škole, vrtića do novih knjižnica, uglavnom su rezultat projekata započetih u mandatu bivše vlasti. Ali nisu svi zagrebački projekti tako sretno završeni, nevezano tko se s njima hvali od kojih je započeo. Tako je recimo na mjestu gdje je trebao biti najveći europski projekt grada Zagreba 60 milijuna eura vrijedan dječji centar za translacijsku medicinu u bolnice Srebrnjak ostala samo golema rupa. A 440 milijuna koji su zato bili namijenjeni iz EU još uvijek stoji na računu države koja čeka da se grad, bolnice, izvođači radova dogovore kako i što dalje. Međutim, u međuvremenu bolnicu je napustila većina stručnjaka koji su radili na tom projektu, pa će se po svemu sudeći tih 440 milijuna kuna ubrzo vratiti onamo odakle su i došli u Briselu. Novoj gradskoj vlasti ne ide baš najbolje ni velika smećarska revolucija. Premda građani manje više uredno razvrstavaju otpad, upravo zbog pojačanog razvrstavanja došlo je do enormnog porasta plastičnog otpada i žutih vrećica, a onda i do kaosa u odvozu otpada pa je umjesto zelenih otoka, evo, po gradu sve više ovakvih smećarskih otoka. Da ne pričamo da još uvijek nema ni sortirnice, ni adekvatne kopostane, tako da veliki dio onoga što građani razvrstavaju i dalje ide ondje gdje ide i ostaje već više od 50 godina na Jakuševcu. Grad nije uspio riješiti ni problem podzemnih spremnika koji su se na veliko najavljivali u centru Zagreba, za sad su uspjeli postaviti jedan jedini i to donirani spremnik, a natječaj za kupnju još 50 spremnika, gradonačelnik Tomašević je baš neki dan morao poništiti. U međuvremenu u Splitu je Nova vlast do sad postavila već 15 podzemnih spremnika, a u godinu dana planira ih postaviti čak 340 ali dobra je vijest da je grad već raspisao natječaj za koncesiju na zemljište na kojemu će mater imac navodno napraviti infrastrukturu za robotaksije. Podsjetimo, prvi iz Zagrebom bi trebali početi prometovati već 2024 godine. Dakle, za samo dvije godine Zagreb će imati ono što nitko na svijetu još i ne planira imati. Taksije bez vozača. A nakon toga podsjetimo, he, stižu i vlakovi na baterije i svašta, i vodikova dolina i svašta nešto.